Idealan jesenski dan bio je lijepa kulisa za dvoboj Dinama 2 i Kustošije u 10. kolu druge HNL na Hitrec Kacijan. Momčadi su srazu pristupile borbeno, ali jedina prava šansa koju smo vidjeli u prvom dijelu dogodila se u 8. minuti pred vratima gostiju, kada je vratnicu njihova okvira zatresao Kim Hyun-woo. Nije to bio dan spomenutog od dvojice Dinamovih Koreanaca, jer nakon odmora u 49. nesmotreno je skrivio pogrešku u obrani nakon koje je njegov čuvar mreže i kapetan Dinko Horkaš morao spašavati popriličnu opasnost pred svojim vratima. Na suprotnoj strani, snažan udarac Filipa Jovičevića u 53. vratar Dominik Picak izbacuje u korner. Mladi Jovičević samo 3 minute kasnije sjajno je prodro i asistirao za drugog Kima, Gyu Hyeonga, koji je iz čiste situacije pucao pored gola. U 66. vidjeli smo topovski pokušaj Ilije Bagarića. Te u istoj minuti i izglednu loptu Ivora Ljubanovića koju Horkaš boksa. Martin Šlogar odigrao je dobro za Donalda Molsa u 67. ali Horkaš opet izlazi kao pobjednik. Kada se već činilo kako pobjednika u zagrebačkom ogledu neće biti, u drugoj minuti sudačke nadoknade Picak u svom 16-tercu ruši Dominika Rešetara u akciji. Siguran egzekutor udarca s bijele točke Robert Mišković. Dinamo 2 Kustošija 1-0. Mi smo svoje prilike tražili iz kontre, nažalost tu smo isto nismo uspijevali realizirati svoje akcije do kraja. Imali smo nekih situacija koje nažalost nismo uspjeli konkretizirati i biti opasniji u njima. Gorčina poraza ostaje, ali to je tako u sportu, moramo nastaviti dalje, iz tjedan u tjedan ide nova utakmica, priprema za novu utakmicu i normalno tu idemo na pobjedu. Moram čestitati momčadi danas na trudu, na zalaganju, na htjenju i na taktičkoj izvedbi. Mislim da smo potpuno zaslužili danas 3 boda, bez obzira što je došlo u zadnju sekundi utakmica, ali to je nagrada za ovaj tjedan rada na treningu, gdje je možda najbolji tjedan u ovom mandatu i gdje se vidjela i želja pojedinaca i želja igrača da oni ovaj niz malo negativni koji imamo u drugoj HNL isprave i da se vratimo na kolosijek koji će nam dati mirnoću za dalje.